se da može doći do nekih ozbiljnijih posljedica za ljude koji žive u tim naseljima i ja se nadam da će se u najskorijem roku riješiti prometovanje za vrijeme radova. Druga stvar koja je također izuzetno bitna, to je da ove godine, kao i svake dosadašnje godine, možda u većem obliku zbog teške financijske situacije, općina Baška Voda podijelila više stipendija praktično nego iko u našem susjedu. Dali smo 22 stipendije, od toga 10 stipendija učenicima slabijeg imovinskog stanja, 10 stipendija na temelju bodovanja po ocjenama i 2 stipendije za učenike srednjih škola. Stipendije su negdje u visini oko 100 eura protuvrijednosti u kunama. Također, općina Baška Voda svim studentima sa područja općine Baška Voda daje i besplatne karte, i to na relaciji Baška Voda Split, Baška Voda Zadar, Baška Voda Zagreb i Baška Voda Mostar, praktično gdje imamo većinu naših studenata, odnosno 99% studenata, i mislim da će to sigurno pomoći skromnim budžetima njihovih roditelja. Ove godine kao način također pripreman i božićnice za umirovljenike. Teška je situacija, to je možda najviše pogođeni sloj sa ovakvim stanjem u državi. Božićnice će se početi dijeliti za 20 dana u visini 200 i 250 kuna, zavisno o veličini mirovine. To su one stvari koje su izuzetno bitne za Bašku Vodu. Redovne stvari iz samog poslovanja Baške Vode idu bez problema. Pripreme za narednu turističku sezonu već su počeli. Idemo ponovno na nasipanje plaže, sve one teškoće koje smo imali na šetnicama na ribi praktično uređujemo, radi se projektna dokumentacija za centralnu zgradu na luci Baška Voda, odnosno radi se također i UPU luke Promajna, to će za 15 do 20 dana biti gotovo, te će građani moći praktično to sve imati na uvidu. Ja se nadam da ćemo praktično bez obzira na teškoće koje se nalaze uspjeti to pripremiti. Moram reći, na području općine Baška Voda da legalizacija ide solidno, nije to u onom broju kako smo očekivali, odnosno vidimo da u cijeloj državi nije to u takvom broju, ljudi nemaju novca, ali oni koji imaju praktično legaliziraju zgrade i na taj način praktično punu i državnu i županijsku i jednim dijelom i općinsku blagajnu. Kad je inovator iz Frankfurta na Majni, to i nije neka stvar, ali kad je on iz Promajne, stvar izgleda sasvim drugačije. Miro Čečavac, vlasnik tvrtke Miss Plastic, dobitnik je zlatne diplome za najbolju inovaciju Dalmacije u ovoj godini. Naime, riječ je o beach boxu, stalku za suncobran, koji će svojim izgledom i funkcionalnošću oplemeniti naše plaže. Posjećivanjem mnogih plaža na Jadranu ustanovili smo da treba jedan proizvod koji će objediniti više tih stvari na plaži. A to je znači stalak za suncobran, kanticu za mali sitni otpad, pepeljaru, što je posebno važno radi ekoloških stvari, pošto je opušak od cigareta nerazgradiv i ostaje uvijek na plažama dugo godina. A posebno se posvetilo pažnja sigurnosti, jer je velik broj otuđivanja stvari na plažama prilikom ljeta. Ovu nagradu u kategoriji novih proizvoda dodijelilo je splitsko društvo inovatora Diatus. Osim zlata u Dalmaciji, Beachbox je na zagrebačkoj internacionalnoj izložbi između 343 izuma osvojio brončanu medalju. Posebno priznanje i zlatnu medalju Čečavcu je uručilo društvo inovatora iz Mađarske. Na kraju kratko pitanje izumitelju, kad se očekuje šira proizvodnja? I sada čekamo daljnju serijsku proizvodnju za iduće godine. Eto, poštovani gledatelji, vjerujemo da će ova izum na plaži sačuvati naše skupe osobne stvari od dežurnih dugoprstića. Četvrti spot makarskih dudlaša ugledao je svjetlo dana, a isječke samog spota i više o planovima dudlaša pogledajte u sljedećem prilogu. Subotnja večer u udruzi Rokatanski bila je rezervirana za makarske bluzere dudlaše. Nakon jednosatnog uspješnog nastupa, makarskoj publici po prvi put prikazan novi video uradak dudlaša i rock ikonovih prostora Davora Golbca. U pauzi između dva nastupa iskoristili smo prigodu da porazgovaramo s frontmenom Robertom Ricom i bubnjarem Ivom Selakom. Kao što se vidi, tu smo napravili sad promociju našeg novog videospota Primarius, kojega režira naš dugogodišnji prijatelj i režiser već 3 prijašnja spota, znači ovo je četvrti, Srđan Šarić Srki, u kojemu imamo gostovanje Davora Golbca, također našega prijatelja, i Vlatka Čavara Brade, našega prijatelja, kuma, dobrog duha, dudlaša. I nadam se da su svi zadovoljni s ovim, sad ćemo paliti svirku
Naravno, u ovom prigodom se zahvaljujem svima koji su nam financijski i na neke druge načine pomogli u ostvarenju ovoga video spota. Zadovoljni smo već postignutim klikovima na YouTube-u, znači gleda se, ali ovdje moram napomenuti još jedan put, velika hvala još jedan put gospodinu Mati Ujnoviću iz Promet Makarska na ustupi autobusa i vozača. I baš nam je drago što nam je izašao u susret velikodušno. Ej, kakvi su planovi Đuglaša? Pa naravno, sad nakon realizacije tog novog spota sa novog dolazećeg albuma Blues do jaja, plan je jednostavan kao i svakog benda, znači svirati što više. Znači sad smo imali, osim večerašnje svirke, imali smo svirku u Sinju, u Omišu. Imamo sad jednu odličnu svirku u jednom boljih klubova u Splitu uz Oharu, jedan možda najbolji klub Quasimodo. Ujedno pozivamo Splićane i ostalu publiku da dođu u subotu 1.12. dakle sljedeći vikend na naš koncert uz naše prijatelje splitski poznati bend Harpuni. Tako da, i onda poslije toga imamo planove naravno još ići na neke svirke do Zagreba, imamo čak neku mogućnost da idemo svirati u Sloveniju i tako. U 15. kolu treće Hrvatske nogometne lige Makarski Zmaj ugostio je Neretvu iz Metkovića te se rezultatom od 5:0 na najbolji mogući način oprostio od jesenskog dijela prvenstva. Na početno vodstvo nije se trebalo dugo čekati. U 11. minuti na ubačaj s desne strane Tomaša spretni Gavran glavom pogađa gol za vodstvo od 1:0. Dvije minute kasnije razigrani Gojak prodire po desnoj strani, puca po golu, pogađa protivničkog igrača te lopta mijenja smjer i vara vratara za vodstvo od 2:0. U daljnoj inicijativi domaćina ističe se brzonogi Gojak te povećava rezultat. Kako se utakmica približava kraju, fizički spremni Makarani dominiraju iz prilike gdje Gojak šutira, odbijenu loptu vratar odbija, Matešan pogađa za konačnih 5:0. Posljednja utakmica u prvom dijelu prvenstva, najljepši mogući oproštaj 5:0 protiv Neretve. Šteta što je oproštaj, čini mi se da smo danas baš odigrali utakmicu za gušt, bilo je super lijepa akcija, golova i na ovakvom teškom terenu. Mislim da smo imali jednu seriju šteta ovog Omiša gdje smo, eto, ne znam ja kako izgubili utakmicu, inače već bi bila serija od 9 neizgubljenih utakmica. Mislim da smo odradili dobar posao, da smo napravili dobre kvalitetne pripreme i s minimumom kvalitetnih igrača, čini mi se, na kraju osvojili treće mjesto, što Zmaj nije već odavno. Pa evo, zahvalio bi se treneru što nas je ovako spremio. Zahvalio bi se ovoj publici, zahvalio bi se suigračima koji su ginuli na terenu. Svi smo dali sve od sebe. Nadam se da ćemo tako nastaviti i sljedeći dio sezone, da će ova publika doći u što većem broju. Hvala, to je to. Prošle subote novo vrijeme ugostilo ekipu Novog Marofa u nadi da prekine niz loših rezultata. Već na samom početku gosti, iako lošije plasirani, daju na znanje da neće biti lak plijen ambicioznim domaćinima. Prvo poluvrijeme u znaku je uzajamnog nadigravanja gdje mreže ostaju netaknute. U 26. minuti drugog poluvremena Toni Jelavić sa 15 metara pogađa mrežu nemoćnog Volarića za vodstvo od 1:0. Kad se već pomislilo konačno pobjeda, gosti s igračem vratarom postižu zgoditak i tako gase svaku nadu za dugo očekivanom pobjedom domaćina. Novi Marof se pokazao kao dobra ekipa, došli su u kompletnom sastavu i šta reći, ostaje žal za dva propuštena boda u dvoboju s ekipom koja nam je direktan konkurent u borbi za opstanak i sebi smo sigurno s ovim neriješenim još više zakomplicirali daljnje natjecanje. No, nema šta, treba nastaviti dalje i u Solin otići s nadom i pokušati nešto napraviti, donijeti neki bod sa strane. Tri dana kasnije, novo vrijeme odigralo je polufinale Kupa Regije protiv malog nogometaša Murtera. Gosti su bili spretniji i sretniji te pobjedili s 3:2. Makaranima ostaje nada da u ostatku prvenstva dođu do željene pobjede i na taj način vrate samopouzdanje cijeloj ekipi. Tijekom utakmice u više navrata preko razglasa u dvorani napominje se da je u tijeku humanitarna akcija, o čemu nam je nešto više rekao sponzor, vlasnik tvrtke Apfel.
Tvrtka Apfel i malonogometni klub Novo vrijeme Apfel provode jednu humanitarnu akciju u periodu od 26.11. do 20.12. na način da smo odlučili dio prihoda sa naših, iz naših maloprodaja i sa utakmica pokloniti Domu zdravlja Makarska, Udruzi Sunce Makarska i otprilike 15-ak obitelji koji su potrebiti sa područja cijele Makarske rivijere. Nakon 6 kola bez pobjede, Baškovođani su napokon u 12. kolu došli do punog plijena. Momčad Uranije na noge je došla ekipa Postira. Prvo poluvrijeme proteklo je bez izglednih prilika na obje strane i činilo se kako bi ova utakmica mogla završiti bez pobjednika. No, nakon odmora na teren kao da je izašla druga ekipa Uranije. U samo 15 minuta nastavka Goreta Bartulović i Ivanišević postigli su 3 gola, 3 boda vrijedna. Do kraja utakmice gosti iz Brača uspjeli su postići počasni pogodak, a Uranija bilježi prvu pobjedu s novim trenerom Šušnjarom na klupi. U posljednjem kolu jesenskog dijela prvenstva Baškovođani su gostovali u Glavicama i s 1:0 na najbolji mogući način oprostili se od prvog dijela prvenstva. U posljednjem kolu prvenstva Tučepski Jadran ugostio je OSK iz otoka kraj Sinja te rezultatom 3:2 izvojeo važnu pobjedu koja produžava nadu opstanka u 4. županijskoj ligi. Vrijedno je spomenuti da unatoč neigranju trojice standardnih prvotimaca, Jadran velikim zalaganjem i borbenošću svojih igrača uspio održati gol prednosti do samog kraja. Makarske rukometašice ugostile su suparnice iz Kaštela te ih pobijedile rezultatom 26:21. Utakmica otpočela u visokom ritmu gdje su se naizmjenično redali napadi, a pristojna rezultatska prednost održavala do samog kraja. Svoj veliki doprinos igri dala je vratarka Ana Dodig, koja je sa 17 obrana doslovce zaključala vrata. Za ovu pobjedu sa 7 golova iskosna Mirela Jeličić potvrdila je da još ima uja u svići. Golgeterka Milka Divić u utakmici je nešto podbacila i unatoč svemu s 9 golova ipak je bila najefikasnija igračica ovog derbija. U Makarskoj dvorani Gradskog sportskog centra pred 50 gledatelja u subotu je odigrana košarkaška utakmica B1 Lige Jug između domaće Amfore i otoka Ugljan. Nakon lošeg starta i početnih poraza, domaći košarkaši podigli su razinu igre i zabilježili 2 pobjede u nizu. Gosti s Ugljana ni u jednom trenutku utakmice nisu predstavljali ozbiljnu prijetnju razigranim domaćinima. Početnu prednost Makarana rasla iz minute u minutu, te kako se utakmica približila kraju, rezultatska prednost se povećala do konačnih 84:51.